idealima. Uvijek neki vrag nam smeta ili je cijena ili inventar ili nedostatak žena prikladnih za nas. Izlazak u grad se sastoji od kritiziranja uspješnijih. Ma gledaj tipa, molim te, koje uši klempave i takav slom kao on fura sa ovakvom djevojkom. Zašto su drugi uvijek prvi, reci mi? Zašto su drugi uvijek prvi, nikad neko kao mi? Zašto su drugi uvijek prvi, reci mi? Mi smo posljedni ovako dosljedni u svojoj dosadi. Mi smo posljedni ovako dosljedni u svojoj dosadi. Al nismo ni mi hrpa klošara. Molim lijepo. Krase nas visoka mjerila. Za nas su žene kod trofeji kao zbirke